sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Baba Vanga nam za 2022. godinu navodno predviđa još jednu pandemiju koja će ovog puta buknuti u Sibiru, a izazvaće smrznuti virus koji će biti oslobođen usled topljenja snega i leda pod dejstvom klimatskih promjena. Također predviđa da će mnoge gradove pogoditi nestašica vode sa velikim političkim posljedicama jer su zemlje prinuđene da pronađu alternative. Ona predviđa i glad u Indiji gdje će temperature navodno dostići 50 stepeni što će prouzrokovati da skakavci napadaju useve. Zemlju će zadesiti još i zemljotresi i tsunami. Prema predviđanjima mističara koji je pričao o intenzivnim naletima poplava u Australiji i dijelovima Azije, pišu mediji. Mnogi svjetski moćnici obraćali su se za pomoć, verujući u njene proročke moći, i dan danas intrigiraju ljude širom svijeta. Čak i čuveni History Channel napravio višedelni specijal o njoj.